Slava Bogu na visini. Molimo se. Svemogući vječni Bože, svome ljubljenom Sinu dao si svoj glas na nebu i na zemlji i postavio ga glavarom cijelome svijetu. Molimo, oslobodi sva stvorenja iz ropstva zla, da tebi jedinome služe i tebe bez kraja slav, po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, po sve vijeke vjekova. Godina u kojoj smo promatrali Boga, koji je Bog beskrajno milosrdan, kako bismo mu se mogli suobličiti i koliko je moguće njemu više sličiti i biti poput njega milosrdni. Spomenut ću, nije iz Evanđelja, nego iz Matejevog, samo ono blaženstvo u kojemu nam Isus kaže blago milosrdnima, jer će zadobiti milosrđe, a malo nakon toga kaže budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdan. Evo, ta godina koja je za nama bila je zajedno s Isusom otkrivanje Božjeg milosrđa prema nama i ova vrata zatvaramo. Ali vrata milosrđa koja su otvorena u Isusu Hristu trajno ostaju otvorena. Novo evanđelje, osim što nas je dovelo do tog vrhunca, tog trenutka, te kulminacije Božjeg milosrđa prema nama ljudima, nam je poručilo također i na koji način mi ljudi možemo proći kroz ta vrata, možemo biti sudionici
tog Božjeg milosrđa. Možemo biti njim zahvaćeni. Mi smo ove godine one trenutke milosrđa, kako u ispovjedaonici, tako i u onom oprostu koji smo mogli uživati u ovoj godini milosrđa, a koji možemo, evo mi još večeras uživati u ovoj našoj katedrali, mogli jedino zbog onog što nam ovo večerašnje evanđelje govori. A ono nam govori da su bili oni koji nisu postali sudionici tog milosrđa, nisu prošli kroz ta vrata. Zašto? Zato što Isusu Hristu, makar su mu se rugali kao kralju, kao Mesiji, kao onom koji je spašavao druge, nisu prepoznali svoga Boga i Gospodina, nisu mu se poklonili, nisu mu se stavili potpuno na raspolaganje, nisu njemu raspetom na križu, ne na prijestolju, nekako prijestolje, moja katedra koju danas blagosivamo, ali ona, ako je samo prijestolje na kojem ja sjedim, a nije spremnosti biti za vas razapet na križu, ko nije služenje, nema nikakvo značenje. Evo, oni ga nisu, uspjeli bi ga bili na kraljevskom prijestolju prepoznati, ali on nije želio na taj način biti onaj koji objavljuje svoje milosrđe, nego na prijestolju križa biti dionici Božjeg milosrđa. Kako? Ne samo u ovoj godini koja je za nama, nego i u godinama koje su pred nama, nailaziti na raširena vrata Božjeg milosrđa koja su se za nas otvorila na križu, pokazuje nam ovaj desni razbojnik koji se nije izgubivao kao drugi, koji je priznao Gospodin ovome je svom kolegu u muci patnji rekao: mi smo s pravom ovdje, mi smo grešnici, mi smo zločinili, zato nas razapinju. Dakle, oni koji priznaju svoju slabost, svoju grešnost, svoju nedostojnost, i onda iz te situacije, to je zapravo odlazak u ispovjedaonicu. To je zapravo ono naše priznavanje u ovoj godini da nam je potreban potpuni oprost. I onda nakon toga odlazak Isusu i govor na svoj način, svako kajanje je taj govor sa ovim desnim razbojnikom: Gospodine, sjeti me se kad dođeš u kraljevstvo svoje. Ispovjedanje da je on za nas kralj i stavljanje njemu kao svom kralju potpuno na raspolaganju. Tek kad se to dogodi, može se dogoditi nešto na što nas poziva ova izvanredna godina i Svetog Vlaka i godina milosrđa. A to je da ono što smo sami primili dijelimo, dajemo, širimo drugima. Evo, želio bih da osobitu pozornost u ovoj godini koja je pred nama, da bi na taj način nastavili ovu godinu milosrđa, posvetimo starijim osobama. Toliko je naših župnih zajednica kojima su, nažalost, ostali samo starci, često osamljeni, često potrebni da ih netko čuje, da ih netko pogleda, da im se netko nasmiješi, da im kaže lijepu riječ, da im svećenik od prvog do prvog petka dođe, ponudi ispovijed, da im donese euharistijskog Isusa, jer oni ne mogu doći. Dvije stvari u ovoj našoj katedrali pripremili, koje bi trebale omogućiti ovoj katedrali, ne samo nama, nego i njoj, da i kad se zatvore naša vrata milosrđa nastavi biti mjesto susreta s Božjim milosrđem, ali i s našim ljudskim. Te dvije stvari, nažalost, nisu završene skroz do danas. Jedno je nova ispovjedaonica koju pripremamo i trebala bi uskoro doći, trebala je biti do danas, nažalost nije, u kojoj, evo, želimo da vjernici ovoga grada i ove biskupije i dalje mogu pronalaziti milosrdnog Boga. Nemojte se, bez obzira što
nikad bojati pokucati na ta vrata. Vrata milosrđa koja je Isus otvorio na križu uvijek ostaje otvorena. I nemojte se bojati nas svećenika. Mi ne ispovjedamo, mi ne odrješujemo svoje ime. Nismo mi umrli za vas, on je za sve nas raspet. I sve nas, naravno ako imamo one preduvjete o kojima sam prije govorio, rado očekuje i želi nam otvoriti vrata. Drugo što smo pokušali napraviti dovršeno, ne znam, valjda nije još otvoreno, nalazi se s ove desne strane, ulaz s desne strane. Nakon što zatvorimo na vrata milosrđa, otvorit ćemo ovaj ulaz s desne strane. Napravili smo rampu za invalide. Želimo omogućiti i onim našim vjernicima koji nisu dobro pokretni da mogu doći ovdje, da se ovdje mogu poput svih nas susresti s milosrdnim Bogom. Evo neka nam ovo bude poticaj i da u svom životu svatko od nas, kao što je ova katedrala našla neke elemente, pronađe neki način na koji godina milosrđa i godina Svetog Vlaha koja je za nama može biti i godina koja je pred nama. Amen. Thank you.